Pozdravljam vas u ime Sumatolino Kozmetik. Za mene osobno ovo je prvi put da se susrećem sa blagosferom i oduševljena sam zato što nisam uopće znala da to u Hrvatskoj postoji tolikom broju, tako da hvala što ste nas zvali da sudjelujemo na tome. Zašto smo odabrali da bude naziv naše prezentacije celulit i masne naslage? Zapravo je to sve došlo od naših klijentica koji kupuju naše proizvode. Većina ženskih osoba koja dođe u ljekarnu prvo što će pitati magistru farmacije dajte mi nešto protiv celulita. Zapravo velik dio žena ne zna da je masna naslaga i celulit su dva različita problema i da većina žena koja misli da ima celulit zapravo treba riješiti prvo problem masnih naslaga. Tako da okrenut ćemo redom. Što je celulit i kako on nastaje? Pokušala sam prezentaciju napraviti na jako jednostavan i razumljiv način. Znači da ja sam osoba iz marketinga, isto nisam, kako bih rekla, niti doktor, nutricionist. Međutim, htjela sam, isto iz te pozicije kao normalne žene koja isto koristi te proizvode, objasniti kako celulit nastaje, koji su njegovi uzroci da on uopće dođe do njega. Zatim dalje... može. Zatim dalje, što su masne naslage, kako one nastaju, kako njih možemo riješiti i kako ćemo razlikovati jedno od drugih. Kod treće točke je važno to da mi jako puno ulažemo u magistre farmacije u ljekarnama. Radi se o tretmanima koji su specifični i uvijek je potreban savjet stručnjaka, to je upravo naša produžena ruka u obliku samih magistri u ljekarnama. Evo, krenemo ovako redom. Kako nastaje celulit? Sad kad gledate ove slike, vjerojatno vam je nerazumljivo isto kao što je meni bilo kad sam ih prvi put vidjela. Ali probat ćemo objasniti ovako. Znači, celulit je zapravo bolest. Kod celulita dolazi do jednog velikog problema, to je problem mikrocirkulacije ispod naše kože. Ako gledamo ovdje s ove strane, više volim sa rukama nego sa onim crvenim točkicama, znači zdrava koža. Vidimo između stanica masnih, nekako tu su nacrtane kao crvene trake, zapravo to prikazuje kako se između naših stanica normalno odvija mikrocirkulacija. Tu prolazi voda, prolazi kisik, znači događa se normalna razmjena tvari među stanica. S vremenom, kada se masne stanice počinju nakupljati, one počnu bubriti i počnu se stiskati na način između njih sve manje i manje prostora i više ne može dolaziti niti kisik, niti se mogu izmjenjivati tvari, niti voda i zapravo se voda u obliku ovih točkica između počinju nakupljati među stanica. To se sve tako na kraju stisne i više nema prostora da voda izađe, odnosno da se razmijeni sa tvarima i počne bubriti naš površinski sloj kože. Tako nastaje celulit. Zapravo on je bolest, odnosno patologija koja nastaje isključivo radi problema sa mikrocirkulacijom. I očituje se kao krajnje desno, znači u obliku hrapave, odnosno narančine kože. Zašto su muškarci privilegirani? Sad, jako ih je malo ovdje. Ali... Kod muškaraca, znači, rekli ste već na početku, većina žena misli da ima taj problem celulita, istina. Znači, celulit nije problem jačih osoba, niti mršavijih, nego je problem općenito ženske strukture, odnosno ženskih stanica. Vidjeli smo malo prije, znači, kod žena su te stanice ovako malo izdužene i zato kad se one stisnu, između ostaje jako malo prostora za mikrocirkulaciju. Kod muškaraca to izgleda ovako. Kod njih su stanice kao nekog romboidnog oblika, koje kad se povećaju još uvijek ostaje između prostora gdje može cirkulirati voda, odnosno gdje se može događati razmjena tvari. Tako da istina, muškarci nemaju celulit. Jako mali postotak, ali zato, odnosno na žene, češće imaju problema sa masnim naslagama koje je teže riješiti. Zašto ga imamo? Broj 1, rekli smo da ovisi prvenstveno o spolu. Jednostavno tako, ako smo žena, zbog strukture ćemo ga, s obzirom na spol, imati češće nego muškarci. Isto tako, geni su jedan od ključnih razloga. Isto tako, celulit je usko povezan uz hormone i hormonska djelovanja. Osobe koje uzimaju bilo kakve hormonske terapije će najčešće će u nekom izglednom periodu vidjeti promjene na svojoj koži. Tako da je to spol, recimo debljina, hormonski poremećaj i ostale hormonske terapije, ali postoji jako velik broj faktora na koje mi možemo kao osobe utjecati. Pušenje, sjedenje, uska odjeća, stres, alkohol, nezdrava prehrana, koje sve zapravo usporavaju naš metabolizam i uzrokuju slabiju mikrocirkulaciju. Stadij celulita. Znam da su grozne slike, pogotovo one krajnje dvije desne. Za utjehu možemo reći da su prvi dva stadija, takozvani, mi bi rekli vidljivi površinski celulit koji se javlja i kod osoba
i recimo i kod tineđerica koje možda ga već počinju vidjeti, to su stupnjevi koji su još uvijek reverzibilni, odnosno mogu se uz pomoć tretmana vratiti na njihov prvotni stadij. Kod njih je potrebno liječiti, odnosno koristiti tretmane koji će potaknuti mikrocirkulaciju i da se zapravo počne izlučivati suvišna voda iz stanica koje su se nakupile, koje nema više prostora, pa zato koža bubri. A s desne strane, to su dva stadija koje već spadaju u problem venskog sustava i potrebna je pomoć liječnika. Somatolini kozmetik tretmani. Evo ga. Tu sam pripremila dva naša tretmana. Mi u asortimanu imamo samo isključivo dva proizvoda za anticelulit. Pretpostavljam da većina poznaje i većina osoba koje dođu u ljekarnu upravo traži dajte mi ono protiv celulita. Zapravo treba pitati što mi preporučate. Mislim da imam problem sa celulitom ili masnim naslagama, dajte mi savjet. I onda ćemo naći najbolji proizvod. Ali ovdje sad prezentiramo celulit pa pokazujem anticelulit. On je pakiran po 30 vrećica i dovoljan je za jednomjesečno tretiranje celulita. Tako da, znači, 30 pakiranja dovoljno za mjesec dana. Kod anticelulitnih tretmana, da pokažem prvo i drugi, on ima pumpicu i omogućava da samostalno doziramo koliko treba, ali ovisi o tome na koju površinu ga nanosimo. Kod anticelulitnih tretmana jako važno znati da se on, bez obzira na proizvođača, najčešće nanosi ujutro. Razlog tome što ujutro kada se probudimo, kada krećemo na neku dnevnu akciju, mi budimo naš metabolizam i počinjemo kao ga sagorijevati već našu energiju i samo sa dodavanjem tretmana još više pridonosimo da se celulit počinje razgrađivati. Namjerno nisam htjela ići dublje od tretmana kako on djeluje, koji su njegovi sastojci, to spada dosta, kao bih rekla, stručan dio i ne bi stalo ovih 10 minuta koje smo imali na raspolaganju. Cilj je samo bio isključivo da shvatimo koja je razlika celulit masne naslage i da za to su potrebni različiti tretmani. Pa ću sada prijeći na masne naslage. Što su masne naslage i kako one nastaju? Ono što je najvažnije, mi to zovemo takozvano salo, ili to je onako nepopularno, mi volimo više reći finije, masne naslage, to je samo jednostavno zaliha naše energije koju imamo u našim stanicama. Možemo vidjeti ovdje, znači ovo je jedna stanica koja sad ima male točkice, to je nekakva ta energija koja nam služi, koju pohranjujemo za zaštitu, za kasniju potrošnju i slično. I s desne tu dolje niže imamo više tih točkica, znači počinje se širiti masna naslaga, prikupljamo lipide i počinje rasti masno tkivo. Sad, dođena sam za prezentaciju samo da bolje shvatite jedan jastuk. Znači, jastuk je jako, jako lagan, ali površinski zauzima jako veliko područje. Isto kao sa masnim naslagama. Za usporedbu, čaša vode je isto teška kao ovaj jastuk, a ovo možemo ga opisati kao mišić. Mišići su puno, puno teži i puno koncentriraniji nego što je masna naslaga. Kasnije ću opet doći na jastuk, zato da možemo prezentirati što znači preoblikovati tijelo bez da se gube kilogrami. Znači, karakteristika masnih naslaga, one su jako velike volumenom. Kad pogledamo recimo na području trbuha, površinski zauzimaju veliku površinu, ali nisu toliko teške. I nisu usko vezane sa hormonima. Znači, one mogu doći jednostavno kao rezultat naše prehrane. Dok kod celulita postoje drugi niz čimbenika, jedan od njih su isto recimo hormonske terapije. I one su isto tako karakteristične za muškarce, kojih je ovdje jako malo. Kako ćemo prepoznati jedno, kako ćemo prepoznati drugo? Celulit, rekli smo, to je bolest naše mikrocirkulacije, zbog toga što se smanjuje razmjena tvari među tkivima, smanjuje se dovod kisika, voda ne može više nigdje proći između stanica, jednostavno ostaje zatočena ispod našeg tkiva i nastaju ta nedovoljna prokrvljena otrudnuća na našoj koži i isključivo su tipične za žene. Što radimo sa celulitom? Njega treba liječiti. Znači, za celulit rijetko kada će se celulit sam povući od sebe. Za njega su uvijek potrebni tretmani da se oslobode zatočene tvari koje se nalaze ispod naše površine. Masne naslage s druge strane su ništa drugo nego samo prirodna zaliha energije. Ta koža je uvijek lijepa, glatka, koja je bilo koja druga koja nema celulit. Ona je lijepa koža, jednom riječju. To je jednostavno naša zaliha energije, zauzimaju veliku površinu, nisu vezane uz hormone, prisutne su kod muškaraca i kod žena i kod njih je prvenstveno da moramo smanjiti obujam. Obujam možemo smanjiti ili promjenama u prehrani, ili recimo tjelovježbom, ili upotrebom tretmana. Velik broj osoba koji su počeli koristiti somatolini kozmetik tretmane kažu da su paralelno sa time napravili nekakve veće promjene u svojoj prehrani dnevnoj.
Isto tako su se počeli baviti tjelovježbom. Prvi problem koji se javio kad su smanjile mase naslaga da je celulit koji je ispod sloja masnih naslaga počne izlaziti na površinu. To je prvi problem koji se najčešće javlja kod osoba koje skinu kilograme. Drugo, osobe koje počnu vježbati grade mišićnu masu koja je teža puno od masnih naslaga i često se kod aktiviranja tjelovježbe javlja povećanje u kilogramima, odnosno na vazi. Tako da rekli smo, znači smanjiti obujam. Obujam smanjujemo, rekli smo, kroz navedena 3 načina. Koji su to tretmani od Sumatolini kozmetik? Pored ovog što sam rekla da većina traži u apoteci ovaj tretman, velik broj osoba pita za ovu takozvanu noćnu, poznato je rečeno, noćna krema od Sumatolini kozmetik. Samo ime kaže, to je krema koja je intenzivna i koja je prvenstveno namijenjena za područje bedara i bokova, recimo kvadriceps, znači natkoljenica, gdje je koža puno deblja, puno jača i za to je potreban nekakav intenzivniji tretman koji će, kako bi rekla, prodrijeti kroz tu deblju kožu. To je naš najprodavaniji proizvod, ali uvijek upozoravamo na to da većina ljudi misli da im je potreban takav tretman. To je zbilja intenzivan tretman koji treba upotrebljavati osobe s jako velikim masnim naslagama na području nogu i bedara. Trbuh i bokovi. Koža na trbuhu je, vjerojatno znate svi, puno mekša, puno tanja, puno osjetljivija nego što je to na nogama. Iz tog razloga je osmišljen proizvod trbuh i bokovi koji nije toliko intenzivan, nije toliko jak, nego je tretman koji se koristi kroz 4 tjedna i nakon 4 tjedna pokazuje rezultate u obliku smanjenja obujma našeg tijela, takozvane preoblikovanje. Naši proizvodi ne skidaju kilograme, to je ono niti bilo koji konkurentski, jer je to kilogrami masna naslaga je neusporediv pojam. Rekli smo, jastuk, velika površina, mala kilaža. Ako odrežemo pola jastuka, to je jako veliki obujam i volumen koji se smanjuje na našem tijelu, ali na vazi će se to bit će skoro pa neprimjetno. To znači preoblikovanje tijela. Menopauza. Ovdje smo svi mladi, tako da, ali samo jedna rečenica o menopauzi. U menopauzi velik broj žena počinje dobivati masne naslage na trbuhu što nikad prije nisu imali, zato što se jednostavno tijelo mijenja. Počinju se skupljati zalihe energije baš na području trbuha i to su prvenstveno nastaju zbog promjena u hormonima, znači tijelo se mijenja, tako da je za to potreban poseban tretman u obliku menopauze. Kako djeluju? Ovo smo malo prije spomenuli, samo da ponovimo. Znači, činjenice su to da je masna naslaga velika volumenom i lagana težinom. Možemo usporediti kao perje, odnosno kao jastuk. I mišićno tkivo koje je teže, odnosno uspoređujemo ga sa čašom vode. Za preoblikovanje to znači sljedeće, da tretmani djeluju isključivo na volumen masnih naslaga, ne na skidanje kilograma. A promjena prehrambenih navika može biti dodatna stimulacija za skidanje kilograma, a tjelovježbom naravno i na obujam mišićnog tkiva koje pokazuje onda opet kroz porast na vazi. Vazomotorička stimulacija, znači za sve proizvode možemo reći jedno univerzalno djelovanje, to je takozvani toplo-hladni učinak. Da li netko koristi zapravo Sumotoline, pa da vidim samo da li osjetio to? Nitko? To mi je drago, znači da nema nikog problema. Većina ljudi nas isto nazove i kaže nanijela sam kremu, koža mi se zacrvenila, alergična sam, nešto ne valja. To je normalna reakcija. Etilnikotinat, zapravo nevažno kako se zove taj sastojak, jedan sastojak koji kada se nanese zagrijava našu površinu kože. Obrambeni mehanizam našeg tijela je da počne hladiti, odnosno da dovede razinu topline kože na nekakvu, kako bi rekli, podnošljivu razinu. Zato se koža počinje hladiti. Ono što doprinese još tom hlađenju kože je mentol koji se nalazi u našim proizvodima i on stimulira hlađenje kože. Znači, koža se grije, koža se hladi, nastaje mikrocirkulacija i počinje izmjena tvari. Posljedica toga je da se eliminiraju tekućine, znači voda se troši za hlađenje i povećava se receptivnost kože. Receptivnost kože je jako bitna zato da se sastojci koji se nalaze u proizvodima mogu prodrijeti kroz deblje slojeve kože da uđu u naše potkožno tkivo. Evo ga, to ovako kratko. Ja sam probala samo sumirati na vrlo, vrlo kratak način i glavni cilj mi je bio samo da sljedeći put, ako ikad budete išli u ljekarnu, da zapravo znate da je masna naslaga jedan problem, a celulit jedan drugi. Treba ih drugačije rješavati. Na kraju prezentacije, pretpostavljam, ili na kraju dana će to biti
proizvode pa da se uvjerite sami u njihovo djelovanje. Hvala na pozornosti. Hvala Marina. Neću vas pitati koliko vas sada ima celu